Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Početkom tjedna u Iloku je održana početna konferencija projekta izgradnje obilaznice Apševci-Lipovac, druge od ukupno 4 dionice prometnice takozvane srijemske granične transverzale. Riječ je o projektu vrijednosti 75 milijuna kuna, čiji je nositelj Hrvatske ceste, a njegovu provedbu prati i Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture na čelu s ministrom Olegom Butkovićem. Osim što je srijemska granična transverzala zala prometnica od 40 km koja grad Ilok spaja s autocestom A3, ona je od demografskog, gospodarskog i turističkog značaja za pogranični dio Hrvatske i Vukovarsko-srijemske županije s ciljem rasterećenja tranzitnog prometa, povećanja sigurnosti cestovnog prometa i rasterećenja graničnog prijelaza Bajakovo. Budući da se izgradnja ove ceste radi etapno, Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture očekuje da će do kraja tekuće godine biti spremna dokumentacija za preostale dvije faze transverzale koja bi, prema riječima resornog ministra, u cijelosti trebala biti izgrađena za maksimalno 4 godine. Iločka obilaznica je prva faza u projektu srijemske granične transverzale. Izgrađena je i puštena u promet 2011. godine, a tek 10 godina nakon potpisan je ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava za nastavak izgradnje. I ako igdje fraza cesta koja život znači vrijedi, to vrijedi za srijemsku graničnu transverzalu. Znamo i sami koliko dugo se taj projekt očekuje. Očekuje se onoliko koliko se i govori o njemu već godinama unazad. Danas je red došao na izgradnju 4. faze dionice, obilaznice Apševci-Lipovac u duljini od 4,5 km, za što je u Iloku održana uvodna konferencija projekta. On je u vrijednosti od 75 milijuna kuna. Tvrtka PZC Brod je izvođač radova. Uvedeni su u posao u 2. mjesecu i negdje do konca rujna sljedeće godine bi trebali završiti sa tim radovima. I kažem, nadam se da ćemo do tada imati ugovor i za preostale 2 dionice. Razlog dugotrajnosti provedbe ovoga projekta, kažu iz Hrvatskih cesta i Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, leži u načinu financiranja i ishođenju dozvola. Budući da je riječ o 40 km dugoj dionici od prometno izoliranog Iloka do spoja s autocestom kod Lipovca. S pogledom u budućnost, naravno sa srijemskom transverzalom koja će do kraja ove godine imati te ostale 2 faze građevinske dozvole, tražiti mogućnost financiranja i početka radova u sljedećoj godini kako bi je za otprilike 3, maksimalno 4 godine dovršili. Procjena je da će kompletna izgradnja ove dionice za demografski, gospodarski i turistički značaj života ovoga kraja stajati 1 milijardu kuna. Mi ćemo tražiti ili evropsko financiranje ili ćemo se zadužiti kao država za taj i još neke projekte. Tako da točno kad će ona biti gotova ne mogu vam reći, jer tu su sa žalbe, natječaji, to uvijek postoje stvari koje su van moći ministra. Jel? Ali u svakom slučaju da je prioritet da smo krenuli, da ćemo dati snažnu potporu tom projektu, to ne dvojim i ovo nema veze s nikakvim izborima. Srijemska granična transverzala je strateški projekt Vukovarsko-srijemske županije. O njemu se nikada ozbiljnije do sad nije govorilo, mišljenja je župan Damir Dekanić, koji drži da provedba projekata iz sektora prometa vraća, odnosno drži stanovništvo ovdje. To su proširenje, na neki način novo kapacitiranje luke Vukovar, to je pruga Vinkovci-Okučani. Isto tako problemi koje trenutno imamo na cesti Tovarnik-Vinkovci, odnosno u naseljima Ilača i Tovarnik, gdje smo, ja mislim, na tragu jednog rješenja i kreće se u izradu projektne dokumentacije, ajmo to tako nazvati, odmorišta za kamione koje bi trebalo biti u tom dijelu, a i sama izgradnja transverzale će dijelom rasteretiti taj dio. A rasteretit će postojeće ceste po pitanju tranzitnog prometa, povećati sigurnost prometovanja i rasteretiti granični prijelaz Bajakovo. Ja sam rekao u predizbornoj kampanji, a ovo sad nije predizborno, ali ću ponoviti, ukoliko to ne bude tako, ja se više neću kandidirati. Evo, ako je to dovoljno jamstvo,
Evo, ja to ponovo još jednom izgovaram. Znači, obećano je čvrsto, ići ćemo u tom pravcu. Sljedeća godina, kraj ove godine, završetak, dokumentacija. Vi svi znate da imate puno tih i ekoloških i ovih i onih dozvola, dakle, razno raznih koje sve to malo uspore, da, ali ja sam siguran da će dokumentacija biti gotova ako ne kraj godine, početak godine, i da će se krenuti u natječaj. Čuli ste već da je ovo preprojektiranje, ajmo to tako reći, ili novelacija dokumentacije, iz razloga što po ovim standardima i pravilima kako je već bilo projektirano i postojale su dozvole, niste mogli kandidirati za EU sredstva. To vas je na neki način činilo vrlo ranjivim i taj sam rok izgradnje bio puno, puno duži i iscrpljujući za nas. Odlučili smo se, odnosno ceste i ministarstvo se odlučilo na ovaj način izgradnje, i mislim da je to dobro, da je to pun pogodak, i gotovo sam siguran da će, ukoliko u sljedećih 3-4 godine doći do samog kraja, neću sad reći 100% završeno, ali u velikom, velikom postotku će ova Ilovička, odnosno Srijemska transverzala biti završena. Trenutna ulaganja u prometnu infrastrukturu u zemlji vrijednosti su 25 milijardi kuna. U tom iznosu novca pronašlo se 20 milijuna kuna za rekonstrukciju dijela državne ceste D2 Vukovar-Ilok. Takozvana cesta 50 nijansi sive od Sotina do Opatovca odlazi u povijest. Dionica duljine 5 kilometara. U ovom trenutku se rade elaborati privremene regulacije prometa i mislim da će vrlo skoro izvođač biti uveden u posao. Vrijednost radova je negdje oko 20 milijuna kuna i rok za izvođenje radova je 9 mjeseci. Malo će se popeglati te vertikalne krivine, dakle da se dobije na preglednosti ceste, riješit će se odvodnja, naravno riješit će se i sam kolnik, proširit će se, tako da bit će onako kako zaslužuje državna cesta D2, da bit će u tim karakteristikama državne ceste. Škorić je najavio i da je vukovarska obilaznica jedan od prioriteta projekata Istočne Slavonije, kao i prometnica Nuštar-Vukovar. Dva važna projekta vrijedna 600 milijuna kuna, za koja se treba pronaći niša u europskim programima s ciljem financiranja istih. Netom prije početka konferencije za stol su sjeli ministar Oleg Butković i predstavnici Vukovarsko-srijemske županije. Teme sastanka bile su projekti iz sektora prometa i infrastrukture, među kojima i razvoj Luke Vukovar. Ostanite s nama i u nastavku slijedi pregled najvažnijih zbivanja u minulom tjednu. Nakon najavljene i potvrđene rekonstrukcije vlade, za koju se još ne zna ni kada će se dogoditi ni koje ministre će obuhvatiti, mediji i javnost ne prestaju spekulirati o proljetnom čišćenju Banskih dvora. Za sada se spominje čak 7 imena, spajanje pojedinih ministarstava, no Andrej Plenković i dalje odbija iznijeti detalje rekonstrukcije. Čak štoviše, ustvrdio je da se zabavlja brojnim neistinama, dezinformacijama i šaranjima koja se, kako je rekao, pišu na ovu temu, i ponovio da ne postoji rok i da će se rekonstrukcija dogoditi kada on za to donese odluku. A evo što je o ovoj temi rekao ministar mora, prometa i infrastrukture, ujedno i potpredsjednik HDZ-a Oleg Butković, koji je početkom tjedna boravio u Iloku. Jeste li sigurni u takozvane rekonstrukciji vlade? O tome će odlučiti premijer, ne ja. Premijer je dobio mandat od predsjedništva stranke i od nacionalnog vijeća da sastavi, odnosno da predloži rekonstrukciju vlade. On i najbolje stvari vidi, on je izbornik, on će o tome odlučiti, ne ja. Jel vam dosta? Ipak ste jedan od seniora ove vlade. Pa dobro, to ste u pravu, već sam dugo tu. Ovo je 7. godina, ali evo, uspješno radimo i završavamo velike projekte. Naravno, cilj nam je završiti Pelješki most kao najveći projekt koji će ove godine biti otvoren. A onda nakon toga ćemo vidjeti. Imate povjerenje premijera? Pa ja uvijek imam povjerenje, samo od premijera, nego od svih kolega i suradnika u stranci. Ja sam uvijek bio korektan, takav ću biti dalje. Hoće biti do Uskrsa rekonstrukcije? Ne znam točno. Biće brzo.
Započela je isplata uskrsnica umirovljenicima s najnižim mirovinama u gradu Vinkovcima. Prvi puta u iznosu od 200 kuna dobit će je i korisnici osobne invalidnine. Umirovljenici s mirovinom do 1000 kuna dobit će 400 kuna. Oni s mirovinom od 1000 do 1500 kuna 300 kuna i oni čije su mirovine od 1500 do 2500 kuna 200 kuna uskrsnice. Za tu namjenu iz gradskog proračuna izdvojeno je preko 600 tisuća kuna, a ostvarit će je oko 2300 umirovljenika s područja grada koji imaju najniža primanja. Pa za mene samo hvala lijepo pomoć. Za uskrs malo koji kolač, malo za ručak i dobro. Nadam se kako uvijek to volim reći da ćemo barem malo olakšati potrošačku košaricu u ovo blagdansko vrijeme. Vukovarski vodovod realizirao je projekt vrijedan približno 2 milijuna i 250 tisuća kuna, zahvaljujući kojemu je na krovištima objekata vodovoda grada Vukovara izgrađena solarna elektrana za proizvodnju električne energije, a u konačnici i proizvodnju vode. Ugradnjom ukupno 1266 panela na površini od 2342 metra četvorna, izgrađena sunčana elektrana snage 469 kilovata donosi značajne uštede u vidu vlastite proizvodnje energije. Tako da smo zapravo ovim projektom anulirali poskupljenje u, ja bih rekao, 90%-noj mjeri i ako govorimo u financijskom dijelu i činjenici da je struja i do tri puta poskupila, znači, a kažem čini 15% cijene u samoj proizvodnji vode, ovim projektom znači su nam uštede stvorene i do gotovo 900 tisuća kuna u samoj nabavci električne energije. U okviru projekta jačanje kapaciteta drvnog klastera Slavonski hrast za popularizaciju STEM-a u Štitaru su održane radionice pod nazivom Od šume do grada, 3D izrada namještaja i izrada nakita. Prve dvije bile su namijenjene djeci osnovnoškolskog uzrasta, a ona o izradi nakita i drvenih kutija za mještane Štitara. Inače, u ovom mjestu, u kojem prema posljednjem popisu stanovništva živi oko 1600 stanovnika, uspješno rade dvije tvrtke kojima je drvo osnovna sirovina, zapošljavaju 80-ak djelatnika. Ukoliko mi već imamo tu drvoprerađivačku industriju, a gradimo i poslovnu zonu, nama će trebati i stručni kadar koji bi dakle mogao i dalje nastaviti rast drvetom, tako da je zapravo bitno da djeca od početka, od svojih malih nogu, steknu neke vještine u radu s drvetom. Pa naučila sam da se drvo može koristiti za svašta nešto. Nisam znala da je drvo toliko korisno. U sklopu projekta Panonija Gurme, odnosno Gurme Akademije na Šokačkom stanu na domak Vinkovaca, poznatijem kao Pikov stan, održana je projektna radionica na temu svinjokolje u kojoj su sudjelovali svi partneri na projektu. Napravljene su sve delicije tipične za jednu slavonsku svinjokolju, ali i čule različitosti u pripremanju, primjerice čvaraka ovdje u Slavoniji ili kod partnera u Vojvodini. Danas ćemo napraviti slaninu, napravit ćemo bunceke, poslije toga ćemo obraditi šunke, peke za sušenje, kobasice, kulen i kulenove svinjke. Sad sam čuo ovdje izraz, znao sam do duše od ranije za hladetinu i zaboravih kako su rekli, a kod nas zovemo to pihtije. U nekom budućem vremenu, kada Pikov sam profunkcionira na onaj način kako to treba, imati priliku to ovdje vidjeti, doživjeti, ne samo u nekim specifičnim situacijama, nego i inače, jer kroz sve ono što Slavonija može ponuditi, svinjokolja možda najbolji prikaz. U Hrvatskoj raste broj djece koju se iz obitelji izmješta u domove za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Prema izvješću pravobraniteljice, više od 800 djece je izmješteno iz svojih domova. Podaci su to koji su se mogli čuti na javnoj tribini Postani udomitelj učini pravu stvar za dječji osmijeh održanoj u Vinkovcima. Svrha je bila informirati sve građane na temu udomiteljstva te prenijeti iskustva postojećih udomiteljskih obitelji, budući da je više djece bez odgovarajuće roditeljske skrbi u odnosu na broj obitelji koje žele udomiti dijete. Nakon petero, odnosno šestero udomljene djece koliko ja imam,
kada znate da ste nekome pomogli, kada znate da ste nekoga poštedili trauma, boli, suza, ne znam, ne daj Bože udaraca, koje kakvih teških, sjetimo se, evo sad je ovo vrijeme male pokojne Nikol, što više treba reći? Znači, kada uzmete da je petero djece sada kod kuće čekaju da se vrati mama ili teta koga, mislim da je to dovoljno razlog da možete postati udomitelj. Vinkovci i Vinkovačka osnovna škola Anton Gustav Matoš bili su domaćin državnog natjecanja iz kemije za osnovne i srednje škole. U Vinkovcima je tako boravilo 40 učenika osnovnih i 85 učenika srednjih škola iz cijele Hrvatske i njihovi mentori. A boje Vukovarsko-srijemske županije branilo je 6 učenika, od čega 2 iz Vinkovaca. Ovogodišnje natjecanje u gradu na Bosutu posebno je po tome što je prvo uživo nakon dvogodišnje pauze uzrokovane pandemijom koronavirusa, uslijed čega su natjecanja održavana online. Pripremao sam se u zadnjih mjeseca. Iskreno barem se nadam da neću biti zadnji, te da ću biti negdje u sredini. Natjecanje u znanju, a to je pisanje zadaća. Pisanje zadaća kojima se onda provjeravaju i kompetencije razine znanja koje su one usvojili tijekom nastavnog gradiva, te onda pisanje i samostalnog istraživačkog rada, ali uz prethodno postizanje dovoljnog broja bodova i u natjecanju u znanju. U Vinkovcima je održana sjednica Županijske skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Teme brojne. Između ostaloga, Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić podnio je izvješće o svom radu u drugoj polovici 2021. godine. Govora je bilo i o poticanju poduzetništva, a to je jedan od razloga uz projekte u tijeku zbog kojih je župan Dekanić drugu polovicu prošle godine, a prvu polovicu prve godine svoga mandata ocijenio uspješnom. Ne samo ja, nego i cijeli moj tim dali smo svi isto. Uistinu jako puno truda da snimimo situaciju, resetiramo stanje, krenemo u onom pravcu i s onim projektima koje mislimo da imaju šansu, da iskontaktiramo kako gospodarstvenike, tako lokalnu samoupravu, naše okruženje, dakle Hrvate u Vojvodini, u BiH, veleposlanstva. Djeca su naša budućnost i svaka investicija usmjerena u podizanje njihove predškolske naobrazbe donosi samo dobro, a to su prepoznali u općini Andrijaševci, u kojoj će u rad tamošnjeg vrtića u 2 godine biti uloženo 13 milijuna kuna. Uskoro kreće nadogradnja Bambija, kojeg trenutačno pohađa oko 100 mališana, a na listi čekanja ih je 20. Osim što imaju djece, u vrtiću su se pohvalili i da su kadrovski ekipirani. Vrtić zapošljava stručne suradnike, jedan od njih je naša logopedinja koja radi individualno s djecom, isto tako pedagoginja. U stručnom timu se nalazi i zdravstvena voditeljica s kojom imamo jednu čak anegdotu da su nas na Zavodu za zapošljavanje pitali a što ona radi. Znači da je, mislim da je rijetko tko ima. Rekonstrukcijom ovog postojećeg objekta stvorit će se još kvalitetniji uvjeti za rad sadašnjeg osoblja i proširenje za buduće. Ono što da je jednu značajni iskorak je sigurno i atrakciju u tom našem dječjem vrtiću je izgradnja otvorenog bazena za korisnike dječjeg vrtića. Od ponoći se ukidaju gotovo sve mjere koje se tiču dosadašnjih ograničenja vezanih uz pandemiju koronavirusa. Obveza nošenja maski ostaje samo za zaposlenike i pacijente u zdravstvenom sustavu i zaposlenike ustanova socijalne skrbi. Došlo je vrijeme da svatko obavi vlastitu procjenu o nošenju maske, poručio je šef stožera Davor Božinović. Na snazi ostaje i odluka o privremenom ograničavanju prelaska graničnih prijelaza, ali i ona ima olakšane kriterije. Primjerice, više nema zabrane ulaska u Hrvatsku bez obzira iz kojih zemalja i zbog kojih razloga osobe dolaze. Za prelazak će trebati COVID potvrdu, a državljanima zemalja Europske unije COVID potvrda nije potrebna. Vezano za COVID potvrde na nacionalnoj razini, one se mogu koristiti samo u zdravstvenom sustavu i kada je u pitanju smještaj u socijali, ali o tome će donijeti odluku resorni ministri.
Trenutna geopolitička situacija, kako niti većini drugih zemalja, tako ni Hrvatskoj, ne ide na ruku. Bez obzira što u ratni sukob nismo direktno uključeni. Po običaju, osim žrtvama i destrukcijom u napadnutoj Ukrajini, rezultirat će posljedicama u cijeloj Evropskoj uniji, na brojnim područjima, pa tako i na energetskom. Ipak direktorica Plinara Istočne Slavonije Marija Ratkić, podnoseći izvješće na Županijskoj skupštini, sezonu grijanja, ali i samo poslovanje Plinare u prošloj godini, ipak je ocijenila pozitivno. Prošla godina je bila izuzetno uspješna, bez obzira na to okruženje i rast cijena plina koji je bio nenormalan u odnosu na prethodne godine, nikad ovakav visok, i da je to toliko dugo drži još ovaj rat u Ukrajini koji je zacementirao te visoke cijene plina. Na proputovanju Hrvatskom učenici i učitelji iz Danske posjetili su osnovnoškolce iz Vinkovačke osnovne škole Vladimira Nazora. S učenicima 7. i 8. razreda razgovarali su o povijesti grada Vinkovaca, ali i okušali se i u sportskim aktivnostima. Prijateljstvo se rodilo još u Španjolskoj na jednoj od razmjeni učenika. U sklopu našeg Erasmus projekta e-Kids mi smo išli na 4 putovanja i jedno je bilo upravo u Barceloni u Španjolskoj i tamo su kolegice upoznale tog Danca Joshu i znači dogovorili su ovakav nekakav susret. A rekli smo im kada su zapravo Vinkovci bili osnovani, ko je bio naseljen tamo, ko je vladao, prvo ime Vinkovaca. Rekli smo im manifestacije Vinkovačke jeseni, Rimski dani i malo o našoj geografiji. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.